Barcelona, Zagreb, London, Zagreb. Noćenje s doručkom. Poštovani slušatelji, dobar dan u emisiji Noćenje s doručkom. Danas ćemo o putovanjima mladih, ponajprije đaka. Postoji jedno istraživanje koje me dosta iznenadilo. Naime, čak 84% pripadnika takozvane generacije Z rođenih između 95. i 2012. radije bi otišli na izlet ili putovanje nego potrošili novac na bilo koji luksuzni predmet. O tome mnogo zna i moj gost koji se godinama bavi planiranjem školskih izleta i putovanja. To je Branimir Ivkošić, menadžer u putničkoj agenciji. Dobar dan, dobrodošli. Pozdrav vama i slušateljima. Evo, kao što sam rekla, istraživanje me iznenadilo i to ugodno da bi mladi radije trošili na putovanja nego na neke luksuzne predmete. Pa to je super, da. Vi nam malo više recite o preferencijama mladih kada je riječ o putovanjima, što kažu vaša iskustva? Pa ovako, prvo samo da kažem koji su to programi kojima se mi bavimo, da znamo o kojoj skupini zapravo pričamo. Mi se prije svega bavimo grupnim putovanjima djece i mladih. Radi se o putovanjima koja čine sastavni dio nekog kurikuluma ili programa neke ustanove poput škole, sportskog kluba, udruge ili na primjer Erasmus projekti. Kod tih grupa, a vjerojatno to nije slučaj samo kod njih, u zadnjih nekoliko godina najpopularnije destinacije su one koje su u svoju ponudu uvrstile multimedijalne, digitalne, interaktivne sadržaje, kao i one sa avanturističkom ponudom. Ne znam sad koliko ja smijem navoditi nekakve konkretne primjere, ali tu se radi o multimedijalnim muzejima, tematskim parkovima, znanstvenim parkovima, na primjer prezentacijskim centrima nacionalnih parkova prirode i tako dalje. Dakle, drugim i riječima, oni su se osuvremenili dosta i u korak s tom digitalizacijom, ono što mlade najviše zanima je kako se s pametnim telefonima bilo gdje prikopčati. I koliko se meni čini, sad tu nisam baš jako detaljno upućen, ali koliko mi se čini manje više su to sve neki dosta skupi projekti sa visokim troškovima koje zapravo ti subjekti ne bi mogli sami financirati, nego se radi zapravo o sredstvima iz EU fondova. Jel? Tako evo, da zaključimo. Dakle, najveći interes vlada za one destinacije koje su svoju ponudu prilagodile duhu vremena, što zapravo nikog ne bi trebalo čuditi, i to su one destinacije za koje se traži termin više, jel? Pogotovo u ovim nekim dijelovima godine kada je zapravo sezona tih grupnih dječjih putovanja, a to su u grubo proljeće i jesen, kada ako niste na vrijeme rezervirali svoj termin ćete imati dosta velikih problema. Jel? Koje su to destinacije koje najviše privlače mlade, bilo da je riječ o Hrvatskoj ili nekoj stranoj zemlji? Pa evo, ovako, ja radim u agenciji koja je baš specijalizirana za Hrvatsku. Ja mogu vam nabrojati neke. Na primjer, u Zagorju je to muzej krapinskih neandertalaca ili Park znanosti Oroslavje, zatim Memorijalni centar Nikola Tesla u Smiljanu. Zadnjih 2 godine, baš koliko sam ja bar primijetio, velikim boom postigao je jako veliki broj školskih grupa Memorijalni centar Faust Frančić na otoku Prviću, Ivanina kuća bajke u Ogulinu. Dakle, to su te neke destinacije koje bi izdvojio, i kažem, ovi nekakvi novi prezentacijski centri, nacionalnih parkova prirode. Spomenut ću samo neki primjere, Eko kampus nacionalnog parka Krka ili recimo prezentacijski centar parka prirode Papuk u Voćinu. Jesu to češće jednodnevni, dvodnevni, tjedni izleti? Pa, u principu... I koliko ih možda godišnje ima? Ja sad ne znam, nisam u toku s tim, s tom populacijom đaka, recimo osnovnoškolaca, ne znam, evo, putuju li češće, organiziraju li se češće izleti nego što je to prije bio slučaj. Čini mi se da smo mi prvi put možda tek u 4. osnovne išli na neki konkretan izlet, odnosno putovanje. Da, sada vam u principu u svakom razredu se ide barem na jednodnevni izlet, a na višednevni ide vam se škola u prirodi, to su 3. i 4. razredi, 4-dnevno, 5-dnevno putovanje,
i maturalno putovanje, dakle imamo ovaj mali maturalac osnovnih škola koji traje 4-5 dana i to su putovanja po Hrvatskoj i u srednjim školama one znaju imati dvodnevne izlete recimo dakle do recimo Austrije ili sjeverne Italije i onda na početku 4. ili kraju 3. razreda dakle idu pravcati maturalac. Pravi pravcati maturalac, dakle to su destinacije. Jesu li to slične kao što su bile prije, je li Španjolska najpopularnija, koje su sad? Evo, iskreno kažem, mi se prvenstveno smo specijalizirani za domaći maturalci, tako da neću sad baš izdvajati, ali manje više to jesu iste destinacije koje su bile i recimo prije 20 godina, dakle Španjolska, Grčka, Nizozemska, tako da evo, to su... I Irska po novom. Je, među ostalim da, i Velika Britanija i Irska, mislim da to nisu bile nekakve popularne destinacije prije 20 godina recimo, ali evo sada su i one, čak i Škotska isto tako među tim destinacijama srednjoškolskih maturalaca. Pretpostavljam da su i veliki gradovi nešto što itekako interesira tu populaciju. Pa je, dakle veliki gradovi, ne samo veliki, nego gradovi inače, dakle uz prirodne znamenitosti, nacionalne parkove, zapravo čine jezgru svakog putovanja. Sad, ono što treba reći je da standardni obilasci, dakle kulturno-povijesnih znamenitosti pod vodstvom vodiča, zapravo spadaju u dijelove putovanja, ajde neću reći da ih ne vole, ali klinci ih najmanje vole. Naravno kad su klasični, znate kad stoje ispred neke crkve, vodič priča, vani je sunce, vruće, pa priča 5 minuta, pa priča 10 minuta, pa 15. A oni si misle stignem to još naučiti. Pa kad konačno završi, onda se pomaknu 100 metara dalje, od crkve do gradske vijećnice, pa tamo opet krene priča, a oni samo gledaju di će šmugnut na sladoled, ne škilje na suncu, umorni. Tako da, kažem, to je nešto možda evo što onako najviše čekaju da što prije prođe, tako da tu zapravo isto postoji prostor za napredak u korištenju novih tehnologija i on se polako popunjava, pa imamo evo primjere, dakle VR razgleda gradova uz korištenje VR naočala, dakle virtualne stvarnosti. To vam je kada stavite naočale, stojite recimo na centru nekog trga i gledate 360 stupnjeva kako je taj trg izgledao prije 500-600 godina, jel? Ili recimo stojite u Dioklecijanovoj palači i gledate kako je ona izgledala u doba Dioklecijana, jel? To je tako već manji problem, malo pričekati i poslušati, jel da? Pa je, i to je zapravo nekakav put, dakle spoj kulturne i povijesne baštine sa novim tehnologijama, jel? Znate li gdje se klinci najviše informiraju o putovanjima, koliki udio u tome imaju društvene mreže, video materijali možda koje pojedinci objavljuju i tako privlače svoje pratitelje? Pa ovako, društvene mreže svakako igraju važnu ulogu, kao i ostalom svi sadržaji dostupni na internetu, no nažalost moram reći da u ovom segmentu u kojem se mi bavimo, a to su ta osnovnoškolska putovanja, su djeca još uvijek uglavnom pasivni promatrači odabira destinacija. U stvarnom odabiru sudjeluju nastavnici i roditelji, što je naravno dobro i tako treba biti, no voljeli bi vidjeti više nekakvog neformalnog angažmana same djece i sugestija koje bi došle sa njihove strane. Ok, recimo ako govorimo o školi u prirodi, to su samo oni kikići 3., 4. razred i ok, ne možemo sad tu očekivati nekakav veliki angažman, ali recimo maturanti 7. i 8. razred, to su već oni već opakna ekipa. Znaju što žele. Da, i oni mislim da bi mogli malo se više angažirati, bilo kroz to da se raspitaju kod prethodnih generacija gdje su bili, šta su radili, kako im je bilo i tako dalje. Tako da mislim da je to recimo jedna od negativnih odrednica ovog vremena, je ta pasivnost djece koja su zadubljena u svoje mobitele i prepuštaju da stvari koje se njih direktno tiču odlučuje neko drugi, a mogu i sami sudjelovati. Kažem, naravno formalno krajnju odluku moraju donijeti naravno roditelji i nastavnici, ali naravno angažman djece neformalni svakako ima još prostora za to. Bio bi dobrodošao, sigurno bi oni bili zadovoljni, uvijek su djeca zadovoljnija kada im se da o nečemu odluči da
i da na taj način sudjeluju u donošenju odluka. Ovdje ćemo reći da postoji besplatna aplikacija Izleti HR putem koje se mogu dobiti različite korisne informacije, baš kada je riječ o planiranju putovanja. O čemu je riječ? Dakle, aplikacija Izlet HR je digitalni alat kojeg je kreirala agencija u kojoj ja radim. Dakle, to je alat za samostalnu izradu ponuda jednodnevnih školskih izleta. Namijenjen je naravno prije svega nastavnicima, roditeljima i učenicima koji sad mogu samostalno izraditi svoju ponudu. Proces dobivanja ponude jednodnevnog izleta koji je u najboljem slučaju do pojave aplikacije trajao nekoliko dana, a ako se stvar zakomplicira i nekoliko tjedana, dakle pojavom aplikacije je sveden na doslovce nekoliko minuta. Aplikacija je jednostavna, elegantna i može ju koristiti doslovce svako, ne zahtijeva nikakve posebne niti vještine, niti prethodna iskustva i osim što omogućuje prvenstveno nastavnicima da momentalno dođu do svoje ponude jednodnevnog izleta, aplikacija ima i drugu svrhu, a to je da služi kao izvor ideja. Dakle, na početku školske godine nastavnik ne mora već odmah znati koja će biti destinacija njegovog jednodnevnog izleta. Oni tada trebaju popuniti kurikulum, dakle, sa destinacijama, dođe na našu aplikaciju, može si napraviti neograničen broj ponuda, napravi si 2 ponude za Slavoniju, za Gorski Kotar, Liku, vidi cijene, koja je skuplja, koja je bolja, ako šta treba promijeniti u sekundi promijeni i naprosto može mu aplikacija pomoći da se odluči za pojedinu destinaciju. Dakle, tu se mogu uključiti i izleti i razni detalji kada je riječ o tom izletu i tom mini putovanju i onda se dobije konkretna cijena. Tako je, dobije se ponuda, dakle, evo samo još ako mi dopustite, aplikacija sadrži sve destinacije jednodnevnih izleta i u Hrvatskoj, u Sloveniji i u Austriji. Dakle, to je nekakva regija koja je u dohvatu jednodnevnih izleta. Nakon odabira regije, korisnik bira između destinacija i pružatelja usluga koji se nalaze u toj regiji, odabira još neke dodatne opcije, na primjer želi li ručak, ne želi ručak i tako dalje, jer na jednodnevnom izletu može biti ručak i ne mora biti. I kada je on to sve sebi složio, napravio, klikom samo na gumb potvrde, ponuda je u nekoliko sekundi na njegovom e-mailu i bitno je naglasiti da je dobivena ponuda da se ni po čemu ne razlikuje od ponude koju biste dobili od žive osobe, dakle komercijalista u agenciji koji bi vam izradio ponudu. Dakle, ima sve elemente, ima tekst programa izleta, naravno termin, cijenu, što sve cijena uključuje, strukturu cijene, uvjete, popuste, dakle sve što ima bilo koja ponuda. Jel? Koliko se koristi aplikacija, za što je najčešće koriste i uz to pitanje najavili ste da će to biti moguće pretraživati i za maturalce uskoro. Tako je, dakle aplikacija je, možemo reći, zaživjela sa sve većim brojem korisnika svaki dan. Posjete su naravno posebno intenzivne u periodu proljeća i jeseni kad su zapravo izleti i najaktualniji. Tako da možemo reći da se aplikacija primjela i to nam je naravno poticaj za razvoj i još složenijih alata. Evo, pitali ste, dakle, uskoro se planira i objavljivanje aplikacije maturalac.com. Dakle, ona će biti još mnogo kompleksnija, prvenstveno jer će uključivati noćenja, dakle korisnici će slagati itinerar po danima, ali sadržavajući i mnoge druge funkcije, bazu prijevoznika, vodiča, turističkih voditelja putovanja i ono što je bitno za reći, imati će i funkciju ocjenjivanja i komentiranja pojedinih pružatelja usluga. Dakle, imat će svojevrsni... Što je itekako važno, jer po tome često biramo odredište. Kada vidimo jesu li komentari pozitivni ili negativni i ocjene, dakako. Tako je. Ona će biti svojevrsni TripAdvisor za školska putovanja.
rekao sam već, ona je puno kompleksnija i skuplja i trenutno je u finalnoj fazi izrade i ide live s početkom sljedeće školske godine, dakle krajem kolovoza, početkom rujna ove godine, maturalac.com. Digitalna transformacija turizma je nešto što se događa već neko vrijeme, čini se da smo se svi naviknuli na to da zapravo ništa ne moramo obilaziti, pješice, rezervacije i planovi putovanja možemo odavno napraviti iz svoga doma. Evo, jesu li i vaša iskustva takva? Koliko često ljudi dođu, na primjer, onako banu u agenciju, a koliko se to obavlja nekim drugim putevima? Pa ovako, mi smo baš specijalizirana agencija za konkretnu jednu usku nišu i jako rijetko nam dolaze dakle korisnici u agenciju, sve se odvija zapravo online bez jednog ovoga papirića. A što se tiče ovog generalno digitalne transformacije, dakle svaki dio turističkog sektora i naravno radi na svoj način. Turizam je širok pojam i sadrži puno stvari. U našem dijelu, bar kako ja to vidim, digitalna transformacija sastoji se od dva dijela. Jedan je nekakva naša interna transformacija vezana uz ubrzanje i organizaciju poslovnih procesa, administracije, komunikacije sa našim partnerima i dobavljačima, pružateljima usluga, a drugi dio je korištenje digitalnih inovacija kako bi išli u susret potrebama naših korisnika koji su isto sve sofisticiranije, a evo primjer toga su i ove aplikacije koje sam spomenuo. Jel? Sad sve je poskupilo unatrag godinu, dvije, sigurna sam da je tako i s putovanjima. Što govore statistički podaci? Koliko su putovanja poskupila i zbog čega sve, zašto? Pa evo, prema našoj procjeni, to je nekakva naša procjena, nemamo sad, možda ima neko konkretno istraživanje, ali ono što smo mi vidjeli je da su dakle cijene turističkih usluga u odnosu na lani otišle nekakvih 20% gore. Razlog za to je očit, da naime naši izleti paketa aranžmani sastoje se od pojedinačnih usluga koje se onda sklope u jedan paket. Svaka od tih usluga je poskupila i naravno da je onda i paket poskupio. Možda će slušateljima biti interesantno čuti kako se recimo kreću cijene za ovaj dio kojim se mi bavimo, a to su ta putovanja po Hrvatskoj. Dakle, govorimo o višednevnim putovanjima osnovnih škola. Nekakva prosječna cijena dakle po danu je negdje između 90 i 100 eura, dakle naglašavam da je to po danu, znači za jedno 4-dnevno putovanje roditelj treba izdvojiti tako između 350 i 400 eura i to su dakle paketi koji uključuju apsolutno sve, dakle tu doslovce dijete može krenuti na putovanje bez jednog centa u džepu jer je sve uključeno u tu cijenu. Naravno to je nekakav prosjek. Cijene variraju ovisno o mnogim elementima, a faktor koji najviše utječe na eventualno odstupanje od ove prosječne cijene je zapravo veličina grupe. Jel? Ako se radi o maloj grupi od recimo 20 učenika, a u odnosu na neku od 45-50 koja onako skroz puni autobus, cijene onda budu naravno i veće. Da, to je uvijek dobro i za ove grupne posjete muzejima i slično, pa su cijene onda niže i bolja cijena se može ponuditi krajnjem korisniku. Tako je. Inače, 89% mladih iz ovog istraživanja koje sam uvodno spomenula izjavilo je da se nakon povratka s odmora osjećaju manje tjeskobno i pozitivnije. To je tako, mislim, kod svih generacija, ne samo kod mladih, kod đaka. Evo, kada bismo imali financijske mogućnosti, što biste vi rekli, koliko putovanja godišnje, a tu mislim i na male izlete bi jednom čovjeku bilo potrebno da bude onako napunjen energijom i elanom da što lakše može odrađivati svakodnevne obveze? Da, pa evo, sigurno ste... I što se prakticira? Da, koliko toga? Ste i vi u vašoj radnoj sredini primijetili, a i mnogi od nas i vaši slušatelji. Recimo kad dođete u ponedjeljak ujutro na posao, pogotovo ako je nekakav tmuran kišovit kao što u Zagrebu zna biti ponedjeljak, možete vidjeti među kolegama svojim točnu razliku
po količini elana i nekakve ozarenosti koje je za vikend bio na nekakvom putovanju, a koje čistio stan i garažu, recimo, ne. To sam ja puno puta primijetio, puno je drugačiji radni tjedan ako ste vikend proveli na, ne znam, obroncima Velebita ili na nekom sitnom Naravno, breaku. dođete u ponedjeljak ko ptičica, jel da? Tako je, to je to, baš tako. najglasnije u sobi. Tako da, mislim, putovanja očito da nam gode. Koliko često treba putovati, svako od nas će naravno odlučiti za sebe, međutim, ono što je sigurno je da nas putovanja oplemenjuju, mijenjaju našu perspektivu, otvaraju nas, pomažu da razumijemo različitosti i potpiruju našu znatiželju. Mislim da su zato putovanja jako važna za mlade ljude u formativnim godinama, kada je važno da vide koliko je svijet zapravo velik i raznolik. Ne? Tako da mislim da bi nekakav dobar zaključak ovog vašeg pitanja bio da ljudi, a posebno oni mladi, zapravo ne mogu putovati previše. Mogu putovati samo premalo. Dakle, pitanje koliko često, odgovor je kad god imate priliku i kad god si možete priuštiti. Koliko god si možete priuštiti, a neki zaista i štede i na vrijeme odvajaju određene iznose baš samo isključivo za putovanja, jer su već shvatili koja čar je u putovanjima i kako se ljudi nakon toga osjećaju. Ne mora to biti ni ništa skupo ni daleko, što kažete, dovoljno su izleti, makar i u okolici Zagreba i u prirodi, da bi čovjek u ponedjeljak zablistao. Tako je. Sve je stvar kreativnosti. Točno. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama na pozivu, pozdrav vašim slušateljima i ugodan vikend svima. Hvala vam, s nama je bio Branimir Ivkošić, menadžer u putničkoj agenciji.